Zajednicu Cenacolo utemeljila je talijanska časna sestra Elvira Petrozzi 1983. godine kao odgovor Božje nježnosti na vapaj mnogih mladih koji izgubljeni, izvarani i razočarani traže radost i smisao života u lažnom blještavilu svijeta. U gradiću Saluzzo na sjeveru Italije rađa se mjesto prihvata, ljubavi i služenja životu, mjesto koje je tijekom godina postalo izvor nade i uskrsnuća za mnoge izgubljene u svijetu tame i tuge, marginaliziranosti, očaja i ovisnosti. U zajednici sam evo skoro 6 godina i vrlo sam zbužen jer sam prije 3 dana došao iz Brazila, bio sam tamo misionar. Teško je uopće to izraziti ovoga riječima. Meni baš ovo sami srce udara, ne zato vi snimate, nego zato jer još sam tamo, još je sve to tako burno, no. Susret svu tu djecu sa, gdje su sa ulice toliko ranjeno u potrebama, a i ja sam došao tamo ranjen. I onda kad se susrele te rane, onda dođe prisutnost Božje, dođe ozdravljenja, ne. Još kao malo dijete možda sam bio osjetljiviji, povučeniji, ne. Onda dođeš u neke godine odrastanja gdje tako si povučen nekakvim krivim idealima, ajmo tako reći, ne, dođeš na nekakav krivi put pa se gubiš. Ja sam ušao u zajednicu s 27 godina, 28 godina, znači prošao sam i studije i molitvu i padove i uspone i sve. Na kraju sam došao do toga, sam bio baš ono nesretan, da sam sve probao u životu, a više me ništa nije zadovoljavalo. Ono, ne. I tako u jednom traganju, ne da sam se samo digao i ponovno rodio, već ono i cijela obitelj i sve. I desili su mi se baš ovoga najljepši trenuci u životu, baš ono u zajednici, u zadnjih 6 godina. Ne? Iako mogu reći da prije zajednice nisam imao jedan jako ružan život. Ne? Živio sam jedan dobar život kao student, iz jedne dobre obitelji. Ne? Ali nekako tu sam se baš susreo sa jednim živim Bogom, s jednom konkretnom stvarnošću. Ono. Ne sa nekakvim iluzijama, ono. Nego baš da galiti rukave, nažuljati koljena i raditi, živiti. Ne? A onda opet u misijama, ponovno sa sobom kao s malim djetetom, ne? I ponovno nekako odrast, ono. Dobio sam dar da se ponovno rodim i još jedan put proživim svoje djetinjstvo, ne? I tako, puno milosti za mene i obitelj. Majka Elvira kanila je prvobitno otvoriti samo jednu kuću, ali kao i obično Božji planovi, veći su od ljudskih. Mladi dolaze sa svih strana i traže da budu primljeni, želeći započeti novi život. Tako se tijekom godina kuće zajednice Cenacolo, nazvane Bratovštine, umnažaju, najprije u Italiji, potom u Europi i naposljetku širom svijeta. Trenutno postoji 61 bratovština u 18 zemalja svijeta. Od toga je u Hrvatskoj 8 bratovština, 7 muških i 1 ženska, kroz kojih je u ovih 25 godina prošlo oko 3000 mladih. Pa uvijek je lijepo i korisno okrenuti se iza i pogledati vrijeme koje je prošlo. U tom vremenu čovjek prije svega se mora dragom Bogu zahvaliti. Ja vjerujem da cijela Hrvatska i svi oni koji su upoznali zajednicu Cenacolo mogu reći samo Gospodinu hvala, jer je Cenacolo nešto što nam se s neba po srcu majke Elvire spustilo i došlo u ove naše krajeve i pružilo ruku i otvorilo srce mnogima mladima koji su bili u poteškoćama, koji su bili izgubljeni, koji su bili u ropstvima ovisnosti. Nisu samo spašeni mladi, nego isto tako i njihove obitelji. To je jedno veliko uistinu hvala dragom Bogu. Ali isto tako kao i svaki rad, koliko god on bio Božji, prolazi kroz nas ljude, kroz naše ograničenja, kroz nekakve naše promišljanja, razmišljanja, nekakva naša djelovanja, tako da čovjek i vidi svoje pogreške, vidi neke stvari koje treba popraviti i uvijek je nekakva godišnjica i prilika da pogledaš nazad, da se preispitaš, da naučiš nešto iz nekakvih grešaka iz prošlosti i da nastojiš biti u budućnosti bolji. Na dvodnevnom programu obilježavanja 25. obljetnice u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu okupilo se više stotina štićenika, roditelja i prijatelja, jedne od najpoznatijih i najuspješnijih terapijskih zajednica za liječenje ovisnosti. Euharistijsko slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić, koji se tom prigodom prisjetio osobnih susreta sa sestrom Elvirom, njezine iskre u očima, dobronamjernosti i širokogrudnosti, te neumornosti zbog čega se svi u zajednici osjećaju kao članovi obitelji, kao djeca njezina duhovnog majčinstva. Vremena se mijenjaju i jedna karizma ako hoće ostati živjeti na zemlji u nekakvom društvenom kontekstu mora ići u korak sa svojim vremenom. Tako da u zajednici Cenacolo puno toga se događa, zadnjih 10 godina puno promjena se događa, a nastoji se u biti služiti životu. Znači, ipak život mladih ljudi koji se nalaze u nekakvim poteškoćama
on je taj koji diktira neko vrijeme i koji nas uči i podučava, u biti nas provocira i pita kako da se postavimo da tom životu koji u poteškoćama pomognemo. Tako da ima puno promjena u zajednici Čenakolo. Puno se zadnjih godina više bavimo resocijalizacijom, pa smo počeli čak nešto raditi u socijalnom poduzetništvu, u novom načinu prihvaćanja mladi koji su u poteškoćama. Puno toga se radilo na prevenciji, još uvijek se radi na prevenciji po školama, kroz predstave. Naš rad je uistinu vrlo, vrlo, rekao bih, ono, bogat, nadam se i učinkovito. Problem nije u tome da se treba nekamo popeti. Problem je u tome da treba znati sići na dno, do onoga posljednjeg, najslabijeg. Riječi su sestre Elvire koje su podigle zna brojne mlade, koji sada nesebično pomažu onima najpotrebnijima i riječju i djelom. Bila sam u Meksiku, bila sam tamo 3 godine i osjetila sam tokom mog puta u zajednici poziv da idem u misije, jer mislim da je to bilo ono najmanje što sam mogla učiniti za uzvratiti za ono dobro što sam ja dobila u zajednici. A u Meksiku mene je dotaklo puno vidjeti te ljude koji su siromašni, koji ponekad nam dolaze djeca koji nisu imali ni vode u kući, koji nisu imali šta jesti, i vidjeti ih ući u našu zajednicu, biti s njima, provesti vrijeme s njima, darovat se njima je bio veliki dar za mene, ono, jako me je obogatilo. Tijekom godina snažno privučeni načinom života, vjerom, zajedništvom i služenjem koje su iskusili u zajednici, majci Elviri su se pridružili mladi volonteri, laici, obitelji, posvećena braća, od kojih nekoliko svećenika i posvećene sestre, koji su se u potpunosti angažirali u ovom dijelu, živeći zajedno s prihvaćenim osobama na bratskom putu iz tame u svjetlo, koji vodi ka ponovnom otkrivanju radosti vjere, ljepote života i istinske slobode. Pa ja sam sretna što sam se vratila, ipak osjećam u srcu već da mi fali sva ta dječica, ali sam jako sretna i evo, zahvaljujući tom iskustvu, osjećam se stvarno sretnom što imam taj dar da sam rođena u Europi, jer prije to nisam ni znala cijeniti, sve ovo što imam oko sebe, što imam obitelj, što imam ljude koji me vole, i znati da li drugi to nemaju i da puno djece to nema, evo, to me jako dotaklo. Pa planiram izaći iz zajednice, tako došlo je, sazirilo je to nekako u meni, te odluke. I... Jel se bojite izlaziti? Ma ne. Nije to ono, sad ja izlazim iz zajednice, pa ja ću samo živjeti zajednicu vani na jedan drugačiji način. Ono. Jer ljudi često imaju jednu krivu sliku da je zajednica ono, nekakva terapijska zajednica, nekakva ono, komuna. To je zapravo jedna škola života, jedno sveto mjesto gdje se moli, gdje se druži, gdje je prijateljstvo. Kao vani, ono, ne? Kao ljudi vani, samo što možda vani ono, imaš kuću, imaš svoj auto, malo imaš možda više slobode, ali imaš jednu drugačiju slobodu koja se ne može kupiti. Ne? Tako da nije sada s tim izlaskom iz zajednice da planiram ono, planiram sve stvari koje sam naučio, nastaviti živjeti na jedan drugačiji način, prilagoditi ih za život vani. Ne? Ovi mladi ljudi sretni su što su se vratili iz dalekih zemalja u lijepu našu, što su se vratili u svoje obitelji i među ljude koji ih vole i za njih mole. Vjerujemo da će ih pouzdanje u Božju providnost voditi do ispunjena i radosna života.